atraktivno, sjećate se. Pa onda, osim što sam počela pjevati neke narodne pjesme koje su ljudi zaboravili, ja sam počela boriti se iza prava nekih tako, mislim, stvari za koje mi je bilo žao. I, na primjer, sjećate se ono u Indoneziji, na primjer, prekrasna riječ kita, i sad tu riječ neki shvaćaju drugčije i sad to se kao malo nezgodno za širu javnost i onda se ta riječ prestaje upotrebljavati. A zapravo je to, mislim, riječ koja označava puno toga jako lijepoga. Moram se uzeti naočale da vam nešto pročitam. Bez naočala ne bi vidjela ni slučajno, a mislim, bolje da pročitam jer to je nešto što sam našla u rječniku, odnosno našla sam šta zapravo znači riječ kita ili kitica. Pa je to ovako. Nije krivo, mislim u Anićevom rječniku hrvatskog jezika pod broj 1 kita je cvijeće vezano u snopić, kitica pokević. Pod 2. Ukras od niti vezanih na gornjem kraju. Slobodni su na donjem. Piše tako. 3. U prenesenom smislu. Više istorodnih stvari koje čine cjelinu. Sve vam je to kita. U žargonu to je djevojka u zagradi zgodna. Pod 5 piše muški spolni organ. Ali onda, pošto ja onako imam puno knjiga sa narodnim pjesmama, onda neke te knjige imaju i neke rječnike od traga, pa postoji jedna knjiga sa zapisima iz Turopolja. To je Vojko Miklaušić, Plemeniti burti se zove knjiga, i tamo sam našla da kitica, da je to mladenkin ukras. A kitina, znači velika kita, to vam je velika grana. I mislim, isto može biti snijeg na tim velikim granama. Međutim, ja sam našla još značenja. Na primjer, ću vam još nešto pokazati. Znači, ima jedna pjesma iz Međimurja, Jamborova rega pita, mama, gdje je moja kita? I gdje si Gustav ti prespala, kita ti je tam ostala. Gustari su jahali, regi kitu odrezali. Šta mislite šta je kita? To slučaj. Ne. Kita vam je i kika, spleteni snop kose. Eto, tako da vidite koliko značenja ima ta riječ. A kad sam ja htjela nazvati svoj album Kite i kitice, onda su se tako neki kod mojeg izdavača bunili kao to neće proći, to će svi popljuvat, to će se zezat na račun toga, međutim, evo. Album je izašao, koga nije vidio može doći tu pogledat. Evo, dođite, pogledajte. Moja sestra Biljana je to ilustrirala i tu ima puno kita i kitica. Slujemo, daj pokaži ljudima koji nisu vidjeli. Evo, pogledajte si, prekrasno, pa to vam je cvijeće, predivno. Ovo je, dakle, nekakav finale onog da vam je sve relativno. Sve vam je relativno. I nemojmo zaboravljati neke lijepe stvari. Značite, mislim, toliko smo skloni da nešto lijepo izgubimo, zaboravimo i proglasimo, da vam kažem, neki dan sretnem ja jednu svoju frendicu i veli, ona veli, idemo na kavu
Velim, pa dobro. Velim, pa ti još uvijek pjevaš. Ja velim, pa da. Veli, pa ovdje idemo na kavu, a ti si ostavila auto. Sad ja pogledam, veli, nemoj mi reći da nemaš auto. I sad ja nisam stigla ni reći, a ništa, ona veli, još si uvijek ona ista ovca kak si nekad bila. I tako ja nekak ostanem totalno bez teksta. Međutim, znate osjećaj kad tako ostanete bez teksta, pa dođete doma, pa imate još puno toga što bi rekli. I uglavnom, da sam tada došla do riječi, onda bi ja njoj rekla ono što ću ja vama sada reći. Pa dobro, još sam uvijek ona ista ovca, ali nisam klonirana ovca. I s kim se družiš, takav si. Znači, svi moji prijatelji su ovce. I svi moji prijatelji, bi moglo se reći, nisu klonirane ovce. Ali, ja sam najbogatija ovca bez novca na svijetu. Ja imam najljepšu obleku na svijetu, imam 1000 pjesama koje nisam još snimila, a čekaju me. Imam 1000 prijatelja koje neke znam, a neke ne znam i ja sam zapravo najbogatija ovca bez novca na svijetu.